Hvala Isus i Marija, te lijepo pozdravljam gospođu Ivanu, Liljo i Petra i sve ostale koji se sada sa nama. No za početak bih vas zamolio da se pomolimo da u Božju slavu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Sada bih vas zamolio da se nam ukratko predstavite. Pozdrav svim slušateljima i gledateljima, ja sam Petar Ivanković, dolazim iz Bijakovića, točnije ispod samog brda Ukazanja, sretno oženjen, otac 4 djece, a trenutno zaposlenik Radio Marije Bosne i Hercegovine, radim kao tehničar, mada čitav svoj, ajmo reći, život sam posvetio medijima i jednom dijelu evangelizaciji kroz medije. Zovem se Lila Soldo, iz Mostara sam, a najprije želim pozdraviti sve gledatelje Katoličke televizije Slovenija i sve slušatelje Radio Mir Slovenija. Zadovoljstvo mi je što ih imam priliku pozdraviti na ovaj način i predstaviti naš studio ovdje u Mostaru, studio Radio Marije, gdje radim 5 godina. Inače imam svoj privatni obrt u Međugorju, ali jednostavno majka me pozvala, naša draga majčica Marija, da dođem ovdje. Odazvala sam se pozivu i evo, tu sam, služim Mariji. Hvala lijepo. Lep pozdrav svem slušalcem iz Sončanog Mostarija. Moje ime je Ivana Knezović. Ja sam zamjenica patera Mate Anića, glavnog urednika na Radio Mariji Bosne i Hercegovine. Radim točno 2 godine i 1 mjesec. A prije toga sam 7 mjeseci bila volonter na Radio Mariji. Ono što mogu reći da je karakteristično za mene je da sam relativno kasno, ali nikad nije kasno, primila sakramente inicijacije u Irskoj, u Dublinu u 6. mjesecu 2017. godine i od toga dana osjećam snažni Gospodinov poziv, a evo i majke Marije za evangelizaciju i stvarno sam zahvalna što imam priliku biti dio Radio Marije, a i sa vama, dragi slovenski slušatelji. Lijepo. Možda bi mene interesiralo, pa vjerojatno tudi slušatelji i gledatelje, kako ste prvi put upoznali, došli stik sa Radio Marije studio u Mostaru? Pa je ovako, znači ja bih nekako krenuo po redu, što kažu. Ja sam za Radio Mariju čuo preko Padre Livija, znači Padre Livio, on je sada, znači, glavni urednik Radio Marije Italije
I dok sam ja još bio dijete, točno ga se sjećam, dok je dolazio u naš dom, pošto su, kako su krenula ukazanja, imali smo smještaj tu i on je dolazio sa svojom ekipom tu na ukazanja, zbog ukazanja i zbog samog Međugorja. Evo, tako sam nekako čuo za Radio Mariju, a iskreno za Radio Mariju u Bosni i Hercegovini nisam čuo dok se nisam zaposlio tu. Znači, ja zaposlio sam se prije neke 3,5 godine. A vi? Pa evo, moj put je bio jako interesantan, jer 35 godina radim u Međugorju. I normalno mi smo svi nekako skloni da slušamo Radio Mir Međugorje i vezani smo za Radio Mir Međugorje. I godinama sam podupiratelj Radio Mira. Došla je korona, sve se zatvorilo, nije se moglo nigdje raditi, a ovdje na Radio Mariji u Mostaru, u studiju, nije bilo volontera, trebali su nekoga za pomoć da se moli krunica. Jedan mladić, evo, koji je sada svećenik, koji je bio ovdje volonter dugogodišnji na Radio Mariji u Mostaru, jednostavno osjetio u srcu poziv i otišao je u svećenike. Mene je zamolio, ako ikako mogu, da iskoristim to vrijeme sad kad ne radim, korona je, ne mogu se ni družiti, ne mogu nigdje izlaziti, da dođem moliti krunicu, jer im je to uistinu potrebno. Odazvala sam se pozivu i tako sam krenula. I onda su me zamolili, pa evo, možete li imati i jednu emisiju ovdje? Pa dobro, ja probat ću, iako za mene ovaj mikrofon bilo nešto strano i nešto što jednostavno nije bilo u mojoj praksi. Kažem, pa evo, bit ću Mala Marija, ovo je Radio Marija. Neka emisija bude Biti Mala Marija, želim biti oruđe u Marijinim rukama. Pa ja ću joj poslužiti na način na koji me ona pozove. I tako je nastala emisija Biti Mala Marija, koja već 5 godina traje. Moleći krunicu i volontirajući, pater je normalno mene uočio i upoznao i desilo se da je Radio Marija ovdje ostala bez djelatnika. I onda je pater rekao, pa evo, možeš li ti, Ljiljo, biti djelatnik? Možeš li biti voditelj studija, barem neko vrijeme dok ne nađemo djelatnike. I meni je to bilo strašno, jer ja ništa ne znam. Znači, na vi sam sa miksetom, sa programom, sa svim tim, jer ja sam bila samo volonter. Bilo me malo strah, panika me uhvatila. Pater, dragi, kako ću ja to? Hoću li ja uopće išta znati? To će biti, mislim, ipak slušatelji slušaju. Trebate neku mlađu osobu. Ja sam počela tražiti neku mlađu osobu. Ali on je bio uporan, hajde probaj, pa ćemo vidjeti. I onda nešto meni u srcu dođe, pa pokušat ću. Neće biti smak svijeta ako i ne uspijem. I to pola godine, evo, pretvorilo se u 5 godina. I ne znam dok će još trajati, dok Bog želi da budem tu. Hvala vam za ovo svjedočanstvo. Ja sam na Radio Mariju Bosne i Hercegovine, odnosno u Mostarski studio, prvi put došla 2022. Bila sam gost u emisiji jedne molitvene zajednice i nakon toga tražila sam način kako da se zahvalim Gospodinu za jednu uslišanu molitvu, što je stvarno bilo veliko. Radilo se o ozdravljenju meni drage osobe i u tom trenutku dok sam ja razmišljala kako bih mogla, čula sam reklamu u autu da Radio Marija traži volontere. I onda sam se dalje javila Ljilji, 7 mjeseci bila sam volonter i tijekom tih 7 mjeseci ja sam molila Boga tijekom molitve i krunice da pronađem posao, ali se nisam molila za posao na radiju jer kao što je Ljilja rekla, nisam sebe smatrala kao da bih mogla biti novinar, Marijin novinar. I evo, Bogu hvala, to je bilo Božje proviđenje. Jedna djelatnica je otišla iz Sarajevskog studija i pater Mato je meni ponudio posao i stvarno je istina da Bog osposobljava pozvane. To mogu reći. Točno tako. Ivana, vi ste zamjenik patera Mato Aneča koji je bio naš gost u emisiji.
pa bi vas možda zamolio da nam predstavite vaš rad, program u celoti na Radio Marija Bih u Mostaru. Što se tiče Mostarskog studija, Mostarski studio je otvoren 5 dana tjedno, također i ponekad vikendom kad smo dežurni. Program stalno ide uživo i povezani su naši studiji. Tako primjerice, kada vodimo program iz Mostarskog studija, ponekad krunica ide iz mobilnog studija ili u drugom mjestu u Bosni i Hercegovini, primjerice u Orašju, u Novom Travniku, ili se čak povežemo sa dijasporom gdje imamo mobilne studije u Vilahu u Austriji. Dakle, stalno smo povezani jedni s drugim. U Mostarskom studiju je jako aktivno po pitanju snimanja emisija, jer su brojni naši suradnici i molitvene zajednice, a i laici, no i svećenici također snimaju u našem studiju. Ja osobno vodim i web stranicu i društvene mreže Radio Marije i može se reći da ni jedan dan nije isti. Evo, Bogu hvala, čak i molitve, znamo koji dan molimo koju molitvu. Primjerice, utorkom molimo krunicu Svetom Anti, petkom Svetom Mihaelu, srijedom Svetom Josipu. I netko bi možda pomislio, pa joj, zna se što ćete raditi svaki utorak, ali je stvarno drugačije. Drugačije su i nakane i u srcu osjetimo da je ta molitva, pošto ide uživo uvijek i na društvene mreže, stvarno živa i povezuje puno ljudi. Lijepo. Ovdje ste napomenuli i volontere, pa nam možete reći nešto o njima, možda da ih malo opogumimo, koji će nas slušati. Pa ja bi baš željela progovoriti par rečenica o volonterima. Kada sam došla ovdje u studio, bilo je jako malo volontera. Znam da je bila korona i to je jedno vrijeme nezgodno da ljudi dolaze, da se sastaju, da se grupišu. Nakon korone počeli smo malo aktivnije da pozivamo i da se bavimo. Cilj mi je bio nekako pozvati mlade. Znam da se stariji radije odazivaju, da na molitvu krunice, ali nekako u srcu sam osjetila da Gospa treba mlade. I tada sam se uključila u aktivnije traženje. Pozvala sam predstavnike, voditelje Frame u Mostaru, voditelje zajednice Totus Tus, gdje su većinom mladi. I u razgovoru s njima odlučili smo da bi bilo lijepo da imaju svoju emisiju, da se aktiviraju, da na taj način motiviraju mlade na molitvu. I stvarno se to pokazalo jako dobro i pozitivno. Oni su se organizirali, Frama je napravila sekciju medijsku i odlučili su imati svoju emisiju, ali s tim da i dolaze svaki dan na volontiranje na molitvu. Presretna sam kada jedan mladić koji, na primjer, studira, kaže, pa joj, imali smo pauzu na fakultetu, nije došao profesor, svi su otišli u kafić, ali meni je nekako došlo da ja dođem pa da izmolim krunicu s vama. To meni puno znači. Lijepo. I mislim da trebamo poticati mlade i pozivati da nam mladi dolaze. Evo vidite, Ivana je bila volonter, dolazila je, bila je jako aktivna, evo sad je djelatnica Radio Marije. Nikad ne znamo što draga Gospa sprema za sve nas. To je istina. Možda bi ja dodao, ako se slažete, da treba i za naše mlade i moliti. Molimo. Mi molimo za mlade svaki dan. Mi, evo naglasit ću ovu molitvu što imamo, znači uvijek su nam nakane u jutarnjim krunicama, za svaki dan imamo druge nakane. Podnevne molitve su uvijek za sve slušatelje, podupiratelje, pratitelje, za sve, znači uključim tu i naše volontere, jer su nam jako bitni volonteri i suradnici. Te podnevne molitve su dosta jake, snažne, imamo i povratne informacije od naših slušatelja koji u njima probude želju za molitvom. Popodne, znači u 16 sati i 15 minuta, molimo svaki dan krunicu za nakane, preporuke i zahvale naših slušatelja i pratitelja. I tu isto mi kao djelatnici uključimo naše mlade i naše volontere. I mogu samo dodati za volontere da je također mala djeca mole krunicu iz vrtića.
djeca iz vrtića svake subote, prve subote u mjesecu u Međugorskom studiju Radio Marije. A želim s ovom prilikom također zahvaliti našim volonterima iz dijaspore, jer mi nismo s njima fizički prisutni. Sve se odvija naša komunikacija putem interneta, putem mobitela, ali oni su tu svaki tjedan, mole uživo i obezbijede i prostor, dakle sve što je potrebno za molitvu. Lijepo, lijepo. Petar, vas bi pozamolio da nam predstavite vaš tehnički dio na radio, malo više ćete reći o vašem radu, kako ste vi i kako vi pač ovo vidite, zato što dosta ljudi koji vas sluša ne vide i ne znaju ko je tisti koji šalje signal u etar. Dobro, znači evo ja bih samo još jednu stvar prije što predstavim svoj rad, kako sam u stvari došao na Radio Mariju. To je u biti djelo Svetog Josipa, molitve Svetom Josipu, jer ja sam inače prije radio kao ugostitelj sa ocem u pansionu, došla je korona i nije bilo hodočasnika u Međugorju, šta ću, kako ću, i išao sam na bauštelu, radio na baušteli, izolacije, težak, dosta posao, i tu sam imao poslije toga zdravstvenih problema i znam da mi je i supruga, a i tata i mama da su molili se Svetom Josipu da nađe negdje posao. I raspisan bio natječaj da traže djelatnika na Radio Mariji i biti iz prvog razgovora sa paterom Matom, našim ravnateljem, sam primljen na Radio Mariju, ali zanimljiva stvar da sam u isto vrijeme imao, znači u isto vrijeme došle su mi ponude za 3 mjesta, za 3 posla. I da izaberem između 3 posla, izabrao sam baš Radio Mariju jer osjetio sam ljubav koja je sijala baš iz tog radija, jer nije neki medij koji je od interesa, nije, ne znam, baš se osjetila i ekipa, zdrava okolina, zdrava ekipa koja tu radi i evo, Bog hvala, baš sam presretan. A evo sad ću se osvrnuti malo znači na svoj rad. Počeo bi s tim da ja nisam jedini tehničar na Radio Mariji, ima nas dvojica, ima jedan jako dobar tehničar u Sarajevu, zove se Milorad Margetić. On je više baziran na dio Bosne, gore gdje su studiju u Vitezu i Sarajevu. Sarajevo nam je inače glavni studio, a ja sam ostar Međugorje, gdje imamo još 2. Također, nas oba dva radimo veći dio za Bosnu i Hercegovinu, ali radimo i za svjetsku obitelj. S tim da ja, to kako sam dole u Međugorju i kako nam je dole studio povezan sa Radio Mariju Italijom, puno toga radim i za Radio Mariju Italije. Također sam obavezan, znači sve Radio Marije svijeta što dođu tu, znači svi djelatnici, suradnici, volonteri, moraju biti na raspolaganju dole u Međugorskom studiju. Evo, baš smo sad imali jednu ekipu iz Litve. Zatim, što se tiče samog rada, znači radimo, održavamo znači studije funkcionalnim, jer dosta je kompleksan taj dio, jer ima 4 studija, uvijek od nekud ide program, jedan dan iz Sarajeva, pa se prebacuje na Mostar, pa iz Mostara je Vitez, pa iz Viteza Mostar. Uglavnom, da bi sve to bilo funkcionalno, moramo biti aktivni, ja i Milorad 24 sata dnevno, normalno nije baš 24 sata dnevno, te noćne sate i ne trebamo, ali evo, bitno je da radio bude funkcionalan. Radimo znači snimanja, audio, radimo video snimanja. Idemo također, dosta puta administriramo kad idu neki događaj uživo. Primjer, imamo jedan zanimljiv događaj srijedom, mole svećenici na Radio Mariji, ide na našem YouTube kanalu i uvijek tu neko od administratora, od nas tehničara mora biti. Da bi se to sprovelo, tu svećenici su sve preko Zoom platforme, pa se skupe na jedno mjesto, onda to prijenos radimo na YouTube-u. A što se tiče, znači rekao sam da imamo 4 studija, imamo 8, mislim čak i 9 studija u Bosni i Hercegovini mobilnih i imamo 3 mobilna studija u dijaspori. Eto, dijaspora nam je važna, a i mi smo važni njima,
jednostavno ljudi koji odu od doma uvijek nostalgija ostaje, pa eto mi se osjećamo dužni povezati nekako s ljudima koji su ovdje u Bosni i Hercegovini. Znači imamo 3 studija, jedan studio je u Vilahu, drugi je u Klagenfurtu, treći je u Reutlingenu. A nadamo se da ćemo uskoro i 4. otvoriti u Stuttgartu. Pa evo, kao što sam rekao, radimo razna snimanja, emisija i džinglova, audio, video, zatim radim i dizajn za potrebe Radio Marije. Evo sad, naprimjer, počeli smo s jednim projektom da prevodimo knjige. Znači, prevodimo knjige, onda treba korice osmisliti, svašta nešto tu. Uglavnom, ima tu previše posla. Ali Radio ko radio ovo funkcionira da nam je glavni studio u Sarajevu. Znači, tu imamo link antenu koja je povezana sa satelitima i šalje, znači, dalje u čitav svijet, odnosno baze gdje imaju frekvencije, šalje taj zvuk. Znači, a svi radi, znači, Vitez, Međugorje, Mostar, ide, znači, zvuk u Sarajevo iz servera koji šalje prema linku i link šalje dalje. Evo, još bi možda na rad na miksetama možda evo kao bitnu stvar i bitno je da je mikseta funkcionalna, to je isto bitno jer ako dolazi do nekih grešaka, šumova, uvijek je nešto novo i bitno je evo da to sve može funkcionirati, bitno je da budemo ovo što više dostupni ja i Milorad. Evo, to je to evo što se mogu sjetiti, ali samo još bi jednu stvar rekao što se tiče mog posla kod tehničara, najviše me veseli što mi je Pater Mato dao dosta toga da mogu sam odlučivati i procjenjivati. Jer ipak je to širok spektar i da ja svaki put Pateru objašnjavam kako pa dao mi potvrdnu informaciju da nekako mi posao dosta, koliko god ti bio težak, kompaktibilan je, ali i kad mi je težak uvijek reknem Gospe, ovo je za tebe i odmah bude lakše. Ja, to je to. To ste lijepo kazali. Ja. Petar, kako vi vidite Međugorje, Brdo ukazivanje, Križevac, Župnu crkvu Svetog Jakoba u Međugorju? Da. Pa vam možda kažete koje je ovako, svečanstvo. Kad smo se kontaktu bio s vama, kad ste rekli da ćemo imati intervju s vama, nije da sam molio Boga da izbjegne to pitanje, ali Međugorje ko Međugorje, biti ja uvijek reknem Župa, Međugorje, ali Bijakovići ko Bijakovići, malo su Bijakovići tu zapostavljeni, Brdo ukazanja je zapostavljeno, nije u nekom ekstremnom smislu. Gospa se ukazala u Bijakovićima, ja ne znam koliko to ljudi kaže, jer ja kad odem negdje i reknem da sam iz Bijakovića, svi gledaju u mene ovako. Da reknem da sam iz Međugorja, znamo gdje je Međugorje. A Međugorje je u biti poznato po Bijakovićima. Međugorje i Bijaković su 2 sela, i mislim od tog 24.6.81. da je se čitav svijet promijenuo. To je jedno od najznačajnijih događaja u povijesti čovječanstva. Koliko god bili neki protiv ili za, dijela svoje govore. Znači, ozdravljenja, obraćenja, pozivi za svećenički red, tolike ispovjedi, tolike pričesti, jednostavno je nemoguće, ja mislim čak i pričati o tom, sam jako jedan laik, možda samo slijedim tatine stope, evo, tata je jedan od rijetkih ljudi koji je bio iz vidioca drugi dan. Znači, prvi dan vidioci su vidjeli Gospu i pobjegli su, prepali su se. Drugi dan, među 5-6 ljudi koji su otišli na vidiocima, bio je moj tata. I mogu reći, ovo je ekskluziva, ali je tako. Mogu reći da mi je tata prva osoba koja je dirla Gospu, čak prije vidioca. Jer taj drugi ili treći dan, sad nisam točno siguran, kad je došao gore, normalno, niko ne vjeruje da se Gospa ukaziva. I govori tata, među tim ljudima, gdje je Gospa, uzme Marija ruku i stavi na mjesto gdje je Gospa.
I kaže, tata, kako je osjetio hladan zrak tu, znači, nema, to mu je sve, čitav onaj film o laganju, izmišljanju, znači, totalno je maknut. Znači, 6. mjesec velike vrućine, odakle sad leden zrak meni tu po ruci. Povukao je naglo ruku i tad ja počeo vjerovati. Dosta je u životu i propatio radi toga, bio je u zatvoru 2 mjeseca, samo zato što je u jednoj skupština je bila u jednoj školi, ko šta se događa, ono je rekao i on, pa ljudi moji morate biti svjesni da se nešto događa, Gospa je s nama. I neki su ga vukli, sjedi Ivane, nemoj ništa govoriti, zatvorit ćete, jer tada je komunizam bio, znači bio je, Bog je bio Tito, ništa drugo. I sutra, otišao je na posao i dođu na posao, milicija dođe po njega i kaže, Ivan, moramo te odvesti na obavijesni razgovor u stanicu u Čitluk. Oni odu u Čitluk, kaže, Ivane, i to rekao, kaže, tata, jesam, kaže on 2 mjeseca ideš u zatvor. A mama mi je radila u trafici, inače mama mi je umrla prije 2 godine, a radila je u trafici, bila je trudna, tada sa mojom sestrom, koja se zove Marija, po Gospi, jel? I rekao, tata, njima mogu li ja, molim vas, samo otrčat supruzi reći to, ne možeš, ideš odmah. I tata je odgurnuo ta 2 policajca i otrčao dole do kioska gdje je prodavnice te male gdje je radila mama i rekao, i tamo je bio 2 mjeseca i svašta je doživio, tamo je čak da su ga pokušavali ubiti i ono čudom je ostao i doživio je bilokaciju isto, znači to isto je jedna stvar koja se treba spomenuti, dok je bio u zatvoru. Loše se osjećao, 2-3 dana je se loše skroz osjećao. A jedan dan u međuvremenu, u isto vrijeme, vidioci su pobjegli s brda i ušli u našu staru kuću, gdje su živjeli mama i tata, i djedi baka, i stričevi, i odu u sobu i ukazanje imaju. I tu je bilo dosta ljudi, ne znam, bilo 10-15 ljudi tu iz sela, jer to je opet ukazanje, to bilo je iskupili se tu ljudi, na kraju ukazanja Gospa prikaže tatu kako sjedi u zatvorskoj ćeliji. I ljudi su to vidjeli, to je odmah bio plač, vriska, znaš šta se događa, vide ga u sobi kako sjedi u zatvorskoj ćeliji, kao projekcija. Poslije su to ljudi još svjedočili. A moja mama je bila u polju, nešto je radila, onda je otišla na misu i kad se vraćala sa mise, u tom je Jakov vidioc, normalno izašao iz naše kuće posle ukazanja, susreli se dole u polju. I rekao Jakov, Janje, vidjeli smo ti Ivana. I ona je mislila da je tata došao iz zatvora kući, znaš. Ona sad sveta, jel došao? Ma kaže, Jakov, ma nije došao, nego Gospa nam ga pokazala. Ona rekla, ajde, pusti mali, ne pametuj. I ona otišla je kući, tako i drugi su joj svjedočili. Pa evo, hoću reći samo svašta nešto je proživio i baš mi je drago što nekako nastavljam njegovim stopama i ne znam, Međugorje, kažem ja, puno je toga ispričano o njemu i svašta je nešto kazano i samo nije jedna stvar jasna, zašto pored zdravih očiju, zašto treba ljudima ili svećenicima ili biskupima, šta vam više treba od ovih čuda, od sakramenata, od obraćenja, ozdravljenja i svećeničkih povjed. Šta vam više treba? Evo da je od Sotone, onda je Sotona dobar. Znači on je dobar ako je to glavni cilj da ljudi idu na misu, da se ispovjedaju, da se pričešćivaju, onda je Sotona dobar. Jer sama logika nam govori šta se tu događa. Evo koje su milosti tu. To je, mislim, kažem ja uvijek, to je nešto nevjerojatno. Brdo ukazanja, ko brdo ukazanja, imamo tu plavi križ, gdje su bila ukazanja Mirjani svakog drugog mjesecu. Gospa je 2020. godine prestala se ukazivati svakog drugog, sad se ukaziva samo za Mirjan rođendan, 18.3. Crkva kao središte župe Međugorje, znači središnica, srce, ne znam, kažu, Isus je tu prisutan svaki dan. Jedan svećenik je rekao,
Kaže, da Talijanima rekneš, evo Isusa u Međugorju, svi bi došli. I kad uđu u crkvu, gdje je Isus? A ono, svaki dan on gore gleda nas iz one hostije svete. Svaki dan te gleda i ono, ta prisutnost baš u Međugorju, koliko god ono malo čudno zvučalo, nama Međugorčanima je malo, evo, Župe Međugorje, malo to, nije to lako ni podnijeti. Jer nešto kad je svaki dan, postane ti svakodnevnica, postane ti obično. Ali to je baš opasnost, da postane, zamisli ono, Gospina prisutnost tu svaki dan i obično ti. Kako ti to može biti obično? Ali prijeti ta opasnost. I dosta nekad ovako svjedočanstva raznih ljudi, kako radimo sa hodočasnicima, kad svjedoče svom nekom duhovnom ozdravljenju, nekom vidu dodira Božijeg, Gospinog, uslišanja molitve, tek nekako tada budemo svjesni šta se tu događa. Znači, najteže je nama u Međugorju, vjerujte. Vjerujem. Kako vi vidite mjesečne Gospine poruke? Da, ja baš sam nedavno imao jedan susret s jednim prijateljem, nije iz Međugorja, ali on meni govori, kaže, kako Pero, Gospa, ono, svaki put iste kare poruke, slične poruke. Pa ja njemu govorim, jel imaš ti mamu? Kaže, ima. Pa ja njemu govorim, jel tebi mama ponovi jednu stvar 100 puta? Kaže on, pa jest, poslušaš li je ti? Pa kada nisam vazda. Pa ja govorim, onaj ti još 100 puta ponoviti, da poslušaš ono što ti ona što nudi, što daje preko, evo, Gospa, konkretno preko svog Sina, Isusa Krista, znači šta nam nudi. Uvijek poziva na mir, obraćenje, post, molitvu, ne znam, a uvijek se svi nađemo u tom, niti postimo, nije sad to, znači da je to tako u principu, ali najčešće niti ne postimo, najčešće ne molimo, najčešće i ne odemo na misu, a ona nas samo poziva na te stvari. Nije lako živjeti Gospine poruke. To je istina, da, ali verovatno smo i gubili čut za svetost. Da. A imam baš jednu, evo, svetost. Baš sam mislio to za kraj, ali mogu sad, kao evo, da poručim nešto ovim slušateljima i gledateljima, kako biti svet. Ja mislim da su biti samo dosta dvije vrline dovoljne. Znači, to su poniznost i poslušnost. Kad imate to dvoje, vi ste, znači, sveta osoba. Kad savladate to da možete biti ponizni, apsolutno ponizni, poslušni, naravno, autoritetu, katoličkom autoritetu, tada ste na putu svetosti. Uz normalno udržavanje crkvenih sakramenata i što je nešto. Hvala vam za ovo svjedočanstvo. Recite kako vi vidite Međugorje, Lilija? Evo, ja bi se sad nadovezala na ovo Petrovo svjedočanstvo, jer ja u Međugorju radim 35 godina. A već sam 2. ili 3. dan bila na brdu ukazanja na mjestu gdje je bila Gospa. Išla sam sa svojom majkom. I tad se moglo osjetiti, ja to mogu svjedočiti, moglo se osjetiti prisustvo Gospino. To je bio nekakav poseban osjećaj i u zraku i među ljudima. Kad vidite na onom, sad je brdo super, sad se može fino i hodati, jer onaj kamen je postao toliko gladak i sladak, što ja kažem, ali u prvim danima to je bilo toliko nemoguće doći na ono mjesto gdje je dolazila Gospa. I svojim očima sam gledala i pratila tu djecu koja su trčala uz to brdo kao da ih vjetar nosi. A mi smo umirali od umora i jedva smo stizali na to mjesto. Dolazili smo jako često. Ja sam stvarno često pješica iz Mostara, bila nas jedna grupa mladih. Svake subote smo išli, hodočastili iz Mostara u Međugorje. Jednom sam spomenula pred Petrom kako smo uvijek zahvalni jednom čovjeku koji nam je davao vodu. Mogli smo svi piti vode koliko želimo, jer slušatelji i gledatelji moraju znati da u to vrijeme nije bilo ni trgovina,
ali isto tako bila je policija svugdje, milicija tadašnja, i nisu dozvoljavali da mještani ugoste nas hodočasnike. Jedan čovjek je dao vode koliko želimo i piti, i umice, i oprati, jer svi znamo koje su vrućine kod nas u Hercegovini i kako je teško podnijeti te vrućine. Kaže Petar, pa to je bio moj djed. To je i baš poveznica jedna, ja sam svjedočila o tom čovjeku i toliko sam se divila njemu, ljubila ga u srcu, jer je bio tako gostoljubiv, uopće nije gledao ni se osvrtao na policiju i na zabrane. Želio je samo dati nešto dobro od sebe. I ako nas sad Slovenci slušaju, iz Maribora jedna grupa koja je došla u Međugorje, hodočastila, nisu mogli imati smještaj u Međugorju, bila im je zabrana. Moj otac je radio u autoprevozu, on ih je jednostavno u svoj autobus posjeo i doveo kući. Mi smo u Mostaru ovdje. Mi smo bili jako iznenađeni, znate, kad dođe u večernjim satima odjednom jedna grupa Slovenaca, 8 ljudi, šta s njima, kud s njima. Ali kaže, tata, ljudi trebaju i smještaj i hranu. I povezali smo se i ostali smo jako dobri prijatelji i onda su oni znali kod nas doći i češće. I tad je to postalo nekako praksa da pokupi uvijek one ljude koji nemaju smještaj i koji nemaju kud i onda bi ih doveo kod nas u Mostar. A za Međugorje, ja sam dobila velike milosti u Međugorju. I nekako najdraže mi otići na brdo kad nema puno hodočasnika, kad to nije ljeto. Kad je zima, kad je mir i nekako imam osjećaj kao da smo sami tu, Gospa i ja. I tu se mogu razgovarati, tu se mogu napuniti i puno toga mi je dalo u mom životu. Imala sam puno križeva, ali sve nosim nekako s lakoćom uz Gospinu podršku i osjećam nekako da me štiti od svakoga zla. Baš to osjetim. Međugorje je mjesto milosti. To treba svima biti jasno. Kad vi vidite, oni kažu ispovjedaonica svijeta. I jest ispovjedaonica svijeta. Tu su kolone ljudi koji čekaju da se ispovjede. To nisu ljudi koji se ispovjedaju svakodnevno. Jer mnogi od njih u 30 godina možda prvi put. Ili nakon svoje krizme vraćaju se Bogu po prvi put. Mnoga su tu svjedočanstva. Toliko svećeničkih poziva u cijelom svijetu. Pa to je ono što se dobije u Međugorju. Mi smo mislili kad je ovdje bio rat, evo i vi ste to prošli, kad imamo kraljicu mira, ona je kraljica mira zato što je kod nas, evo, rat pa da donese mir. Ne. Evo sad je rat i vidimo sami u Ukrajini, Izraelu, Palestini, cijelom svijetu. Ali Gospa želi mir u našim srcima. Ona je kraljica mira, da mi taj mir dobijemo u svom srcu, u svom životu. Kada smo mi tu mirni u svojoj duši, u svom duhu, pa tada je sve oko nas i dobro, i lijepo, i mirno. Tu trebamo napraviti mir i onda ga širiti dalje. Točno tako. Hodočasnik može... Prostite, ja bi samo još jedno nadovezao se stvar. Zaboravio sam to reći, baš vezano za Međugorje, prosti Lidije što sam te omeo, vidioci. Koliko su ti ljudi iznijeli preko svojih leđa da bi se, evo, još nije znači službeno od crkve priznato, ali koliko su ti ljudi, koja je to snaga, znači nadljudska, da iznesu to što su oni dobili. Bit Gospo je milost, ali je isto jedan veliki teret. Veliki teret. I mislim da je, mogu slobodno reći, sramota crkve što je 40 godina Međugorje, znači i ukazanja, i vidioce, i nas župljane, prepustila samom sebi. Znači samom sebi, tek nakon 40 godina poslan je vizitator koji je bio Henrik Hoser. To se trebalo odmah uraditi, a ne čekati 40 godina.
a i to je samo jedan znak da su kazanja autentična, jer kad i nije mogao ni jedan kapitalizam, ni komunizam, ni sad, ne znam, nije modernizam, kad nije mogao uništiti to sve i zatajiti, mislim da je to samo stvar, da je Međugorje autentično. I još jedna stvar, gospine tajne. Većina ljudi pita za gospine tajne, šta, kako, ovo, ono. Ja sam nedavno, mi smo rodbina sa 4 vidioca, naša obitelj, i često sjednemo sa nekim od njih. Jedan od njih, ja, kad se sjedio možda prije par godina, Ivan Dragičević, i pričam sa njim, i ja njega pitam, Ivane, ajma, možeš ti reći šta naš o tajnama, znaš? Aj, rođac moja, neću nikom ja reći, znaš, gleda on u mene, kaže, jesi ti normalan? I govori ja njemu, šalim se, ali ima li šta ovako, da bi mogla neke naznake. Kaže on meni, slušaj Petre, pustite vi tajne će biti, tajne će doći, ali čuvajte vi svoju dušu, znači molite za svoju dušu. Ne možeš se ti kada čuvat moju dušu, njegovu 5, 10, niti će tajna sačuvat tvoju dušu, nego čuvaj svoju dušu. Znači radi na sebi, moli, radi, ispovijedaj se, pričešćuj se, jer ne trebaš ti brin za tajne, jel, ono što muče čitav svijet. Jer često dođu ljudi sa strane, pita šta je s tajnama, svi vole to nešto nadnaravno da vide, gledanje u sunce, pa što je rekao jedan svećenik, ako gledate u sunce, samo ćete oslijepiti. Nema potrebe, ako se gostna prisutnost, tu svi je osjetimo. Evo i to je to. Možda bi pri tome še još napomenuti da imate i u Međugorju Franjevački vrt, Majčino selo. Što bi mogli i Čenakolu, što bi mogli nakratko o tome reći? Pa da, to je jedna lijepa priča koju je započeo pokojni Fra Slavko Barbarić. On se sastoji nekako, ajmo reći, od 4 dijela, taj vrt Svetog Franje. To je uistinu lijep vrt. Prije čak bio ljepši, bilo više životinja, konjeva, svašta je bilo nešto. Malo je se to sad prorijedilo, ali imaju 3 ove druge stvari. Znači ima dječji vrtić koji vode Franjevci, zatim imaju kuće, sigurne kuće, jel tako, koje su djeca s potrebama. Ja, Majka Krispina. Također ima Milosrdni otac, to je za ovisnike, jel tako, i za ovisnika. Sve to vode Franjevci. To je uistinu jedan od velikih projekata Slavka Barbarića koji i danas živi, Bogu hvala. Možda je pravda i kažemo nešto kako vidite obitelj Radio Marija u svijetu? U svijetu? Radio Marija je u svijetu nešto što niko nikad neće imati. To je definitivno. Pod broj 1 Radio Marija najjači medij u svijetu. Znači, preko 95, 6, ne znam, nije država. 96 država postoji Radio Marija. Svi djeluju pod krovnom organizacijom Svjetske obitelji Radio Marije, koja je sjedište u Erbi u Italiji, kojoj je predsjednik Vittorio, a glavni svećenik, voditelj svih svećenika, glavnih urednika je Don Livio Fazaga, koji je napisao mnoštvo knjiga u Međugorju, pobornik Međugorja, a osnivač Radio Marije je Manuel Ferrari. Tako da Radio Marija, svjetska obitelj, to je nešto, to nije jedna institucija, ne može povezati toliko država u jednom mjestu, čak ni Ujedinjeni narodi to ne mogu toliko kompaktno da djeluje, pa mogu reći skoro pa savršeno, ali to je opet, kažem, sve pod palicom naše nebeske majke, naše Gospe. Točno tako, potom Gospe, dolazimo k Isusu. Kako vam mogu slušatelji pomoći sa molitvom i sa možda novcem? Što se tiče molitve, svaka molitva je plodonosna na jedan način. U svakom slučaju, bez obzira što smo mi molitveni radio i stalno molimo, uvijek pozivamo i potičemo druge ljude da mole i svaka molitva je dobrodošla, a naravno od naših dragih slovenskih slušatelja i gledatelja također. Što se tiče novčane podrške, pa evo, iskreno, mi smo u mostarskom studiju, ali imamo namjeru u budućnosti čak promijeniti studiju, ako to bude moguće, da imamo nešto svoje, naš studio da bude pravi
radijski studio, jer ponekad moramo krpati pod navodnike neke stvari, iznajmljujemo prostor, pa je tu dodatna buka oko nas. Tu je naravno i tehnička oprema. Tehnička oprema koja se kvari, uvijek mogu neke bolje stvari biti. Mi smo udruga. Dakle, živimo od dobročinstava, živimo od Božje providnosti i zato je svaka pomoć dobrodošla i hvala od srca svim dobročiniteljima. Možda bi kazali web stranicu ili... www.radiomarija.ba je naša stranica. Radio Marija u BiH, to jest u Bosni i Hercegovini, je naziv naših društvenih mreža na Instagramu, YouTube kanalu i Facebook stranica. I još bih spomenula jednu veliku posebnost naše Radio Marije, da imamo zvučne, odnosno audio knjige koje čitaju naši volonteri, naši tehničari to prerade tako da možete pronaći i audio knjige i slušati uz mnogobrojni program naše Radio. Evo, samo da se ja dovežem baš za knjige, među tim knjigama je i Mirjanina knjiga Moje će srce triumfirati i također koju baš je vrijedi i poslušati, a inicijator tih knjiga je bila Ljilja, kogo se ja sjećam. I to je stvarno jedan dobar projekat koji smo počeli raditi. Pa evo, pokazalo se to jako dobro u susretu sa nekim slabovidnim osobama koje ne mogu čitati, jer sami znate da knjige nisu baš toliko njima dostupne, nisu na njihovom pismu. I meni je došla ideja da bi bilo lijepo da oni mogu slušati knjige, jer mnogi ljudi žele slušati sadržaje mnogih knjiga i biramo nešto što je uistinu dobro svjedočanstvo, knjige koje su istinite, gdje će ljudi bolje i duhovno rasti i upoznati svoju vjeru kroz te knjige. Znači, sadržaj je jako bitan i vidim da su ljudi to prihvatili jako dobro. Slušatelji su oduševljeni, jer danas vidite sami kako je tehnika napredna. Jednostavno žena može staviti slušalice, kuhati ručak i slušati knjigu. Ne mora oduzimati vrijeme od nečega da bi sjedila i čitala. To je dosta dobro i to mi je drago da smo krenuli s tim projektom. Ima dosta posla, ali evo imamo i volontera koji se odazivaju i čitaju. Trebamo naglasiti da Radio Marija ne smije biti komercijalni radio i nije. Znači, od samog početka nekako je Gospa osobito koja je osnovala radio u duhu dala da ne smije biti komercijalni radio. Mi nemamo reklama na kojima zarađujemo. Mi znači živimo od čiste providnosti i dobročinitelja. Tako da nam je bitno to naglasiti. Velike su potrebe, a za novi prostor još trebamo ovo nadodati. Svaka Radio Marija poželjno je da ima i kapelicu gdje se može ostati pred presvetim barem satak vremena u molitvi, jer nama koji radimo nekada znaju biti te nakane koje primamo jako teške. Trebamo se duhovno pripremiti. Nekad zna biti, evo, to mi znaju volonteri reći, da su osjetili težinu u molitvi krunice, jer su nakane možda bile izuzetno teške za koje smo molili. Mi moramo imati tu potrebnu snagu, duhovnu snagu, a to možemo samo pred presvetim dobiti. Pater je govorio kao svakog petka da odvojimo po sat vremena pred presvetim za sve naše slušatelje, za sve naše evo i pratitelje i podupiratelje naravno. I bilo bi jako lijepo kad bismo to imali u sklopu prostora. Oni u Sarajevu imaju, svugdje na drugim Radio Marijama po svijetu imaju, u Hrvatskoj imaju prekrasnu kapelicu. Znači svaki studio ima kapelicu, a mi ovdje smo uskraćeni. I bilo bi lijepo da imamo jedan svoj prostor gdje bismo mogli u sklopu imati i kapelicu gdje se možemo pomoliti. Bog da je dala Gospa to i izmoli. Možda bi ja rekao da predvsem za slušatelje Katoličkog radija mjesta Slovenija
Svaku srijedu u 21 sat do 22 kad se mole svećenici, mi ovu emisiju putem radio valova preuzimamo, pa možda kako vi vidite ovu emisiju kada svećenici mole, to je nešto najljepše, ali ljudi, slušatelji to vrlo primaju, vrlo radi slušaju. Da, to je jedna po meni najznačajnija stvar trenutno na radiju. Znači, kada tolika snaga, znači, svećenici su naši pastiri, kad pastiri mole za svoj narod, zajedno ja mislim da je to nešto opet dosta posebnije nego sve druge emisije što imamo na radiju. Mariji čast svakome, ali baš je Pa i onaj blagoslov na kraju krunice. Meni puno znači, osobno meni, a ja vjerujem i drugim slušateljima, jer je dosta snažan. Osjeti se snaga molitve. Molitva krunice sa Isusom, ajmo reći tako. Šteta da vreme došlo do kraja, da trebamo završiti emisiju kad smo tako lijepo se razgovorili. Što bi željeli položiti na srce našim gledateljima i slušateljima? Svaki ništa. Može Ivana. Može. Evo, dragi slušatelji i gledatelji, ako imate bilo kakav životni problem, povjerite ga Mariji. Kad ste uz Mariju, sigurno ste na dobrom i jedinom putu u istini životu. Sigurno ste uz Isusa. Ostati uz Mariju znači ostati uz Boga. Evo ja bih poručila svim slušateljima i gledateljima. Marija je naša majka. Ona najbolje zna sve naše probleme. Ona zna kako nam pomoći. Mi molimo razne devetnice. Marija je i savjetnica i pomoćnica. I najbolje nas razumije. Zato je možemo sve reći kao majci. I jednostavno se predati u njezine ruke da nas ona vodi. Jer samo po Mariji možemo doći do Isusa. I zato se predajemo u Marijine ruke da bismo došli do Isusa. I Petar. Evo ja bih samo ovim putem htio pozdraviti ove naše kolege koji sad trenutno nisu tu, našeg patera Matu, ravnatelja, Dražena, Mariju i Milorada i Darija, naše koji je u Međugorskom studiju dole, on je inače djelatnik Radio Marije svjetske obitelji. A šta bi poručio slušateljima? Pa evo, Gospa je u Međugorju 3 puta rekla mir, mir, mir. A ja bih rekao molitva, molitva, molitva. Nemojte podcjenjivati molitvu. Evo, samo to. Možda bi za kraj izmolili jednu deseticu krunice za naše slušatelje, blagoslov slušatelja i gledatelja koji vjerovatno ih trebaju. Može. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Otkućeva. Oče naš koji jest na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom,
blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Kraljice mira, Moli za nas. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ja bih se vam svima iz srca zahvalio za razgovor, svetočanstvo. U životu bi vam poželio svima obilje Božjeg blagoslova i sve dobro. A slušatelji, ćemo se posloviti sa Hvaljen Isus i Marija i sve dobro želim. hvaljen si Marija. Hvaljen Isus Isus Marija i dobro vam želim. Evo, hvala lijepo.